Pop. Humor. Vesel. Skroman. Pači. Luda. Kron. Dobar. Spravan pomoći. Duhovitost. Kron. Sudjelovali smo u predstavi. Voli se zezati. Povestu. Čisti trg. Duhovna obnova. Bratstvo. Šala na sagrči. Odli smo hitovi. Sad kad se sjetiš, htjela bi vrijeme vratiti. Za mene su ti lađe sumile, bure i vjetrovi. Masira leđa na ormariću. Ispovijed. Četko. U ime osmoga i evo psihologa koji je ovako došao tu nekako pri pomoći njih skupiti, pokušati da slušaju. Želim ti da budeš sol zemlje i svjetlo svijeta, jer uvijek kad ti bude teško sjeti se, a što će biti ako sol odmutavi? Najljepši dar od Boga, ove dvije godine koje ste nam uljepšali. Mi želimo sretan rođendan na poznanje. Tako. Dragi kruži, želimo sretan i sretan poznanje. No, nemojte neće nekako još puno druge poznanje da posarete bisku. Onakvi kakvi ste vi trebali bi biti svi. Najbolje. 27 vam je već, da već ćete ustati. Sretan ti rođendan, carino, sve najbolje. I ne zaboravim hvala. Koliko još? Einstein, Pitagora, Tesla, Nobel, Newton, Talas. Ma nisu vam je do koljena. Geta vam poručuje, znamo da smo nekad bili naporni, ali znamo da nas volite. Sretan rođendan! Sretan rođendan!